Noć je bila tmurna kao njegova duša. Viktor Barić je stajao pored kreveta svog jedinog sina, 12-godišnji Marko je ležao blijed kao snijeg, a dišući je bio tako tih da se činio mrtav. Velika vila u Dubrovniku, vrijedna milijune, odjekivala je tišinom koja je probadala srce kao nož. Tata, šaputao je Marko slabim glasom, oči mu se jedva otvaraju. Boli me sve. Viktor je stegao čeljust. Njegovi mišići, oblikovani godinama borbe na ulici, sada su mu se činili beskorisni. Kako čovjek koji je vladao Splitom, koji je imao 1000 ljudi pod svojom komandom, koji se nikad ničega nije bojao, sada stoji potpuno nemoćan pred bolešću svog djeteta. Znam, sinko, znam. Viktor je miluje Markovu kosu, osjećajući kako mu je postala tanka i krhka. Doći će doktor Kovačić ujutro, novi je to specijalista iz Zagreba. Marko je klimnuo, ali u njegovim očima nije bilo nade, već je vidio previše doktora, previše igala, previše testova, previše obećanja koja se nisu ispunila. Mama bi znala što da radi, šaptao je Marko. Viktor je progutao knedlu u grlu. Ana je umrla prije 3 godine u prometnoj nesreći, ostavivši ga da sam odgaja sina. Od tada ništa više nije bilo isto. Marko se razbolio mjesec dana nakon mamine smrti, kao da mu je tijelo odbilo nastaviti bez nje. Vrata su se otvorila i ušla je Petra, kućna pomoćnica. Žena od 50 godina koja je radila za Viktora već 8 godina, jedina osoba kojoj je vjerovao s Markovim životom. Gospodine Barić, rekla je tiho, jeste li večerali? Nisam gladan, odgovorio je Viktor, ne skidajući pogled s sina. Morate jesti. Kako ćete pomoći Marku ako se i sami razboljite? Viktor je znao da je Petra u pravu, ali hrana mu je bila poput kartona u ustima. Ništa više nije imalo okus od kad je vidio kako se sin muči. Doktor Kovačić kaže da ima novu terapiju, rekao je Viktor, više sebi nego Petri. Govori da je pomogla djeci u Americi. Petra je samo kimala, ali Viktor je vidio sumnju u njenim očima. I ona je prisutna svaki put kad doktor dođe. I ona sluša ista obećanja koja se nikad ne ispune. Tata, mogu li dobiti vode? Zatražio je Marko. Viktor mu je brzopotezno donio čašu, držeći je dok je sin uzimao male gutljaje. Markove usne su bile suhe i ispucale, koža bljeđa nego ikad. Volim te, tata, šaputao je Marko. I ja tebe volim, sinko, više od svega na svijetu. Viktor je osjetio kako mu suze nabiru oči. Ovaj čovjek koji nikad nije pokazao slabost, koji se nikad nije pogrbio pred nijednim neprijateljem, sada je bio slomljen. Sva njegova moć, sav novac, sve veze, ništa od toga nije značilo kad je trebao spasiti vlastito dijete. Mobitel mu je zazvonio. Bio je to poziv od doktora Marića iz Rijeke, još jednog specijalista kojeg je pozvao u pomoć. Barić. Viktore, žao mi je. Pregledao sam sve Markove nalaze. Ne mogu naći ništa novo. Ova bolest, jednostavno ne razumijemo je. Viktor je spustio telefon bez pozdrava. 30. doktor, 30. poraz. Noć se nastavila tiha i teška kao grob. Viktor je sjedio pored sina, slušajući njegov težak dah, molb se nepostojećem Bogu da mu vrati zdravo dijete. Ali nebo je bilo nijemo kao što je bio nijemo i sve ovo vrijeme. Samo bolje govorio, glasno i jasno, probadajući srce oca koji bi dao svoj život da spasi sina. Zora je svanula siva i kišovita. Viktor nije spavao cijela noć, samo je gledao kako se Markova prsa dižu i spuštaju u nejednakom ritmu. Svaki udah bio je pobjeda, svaki izdah strah da neće doći sljedeći. Doktor Kovačić je stigao u 9 sati, nosivši kožnu torbu punju novih nada. Ali Viktor je već naučio čitati izraze na liječničkih licima. Ovaj put nije bilo drugačije. Gospodine Barić, začeo je doktor nakon dugog pregleda, moramo biti realistični. Markovo stanje se pogoršava. Ne zanima me realnost, prekinuo ga je Viktor. Zanima me rješenje. Postoji eksperimentalna terapija u Švicarskoj. Koliko? 500 000 eura.
ali nema jamstva. Viktor je već izvadio telefon. Organizirajte let danas. Tog poslije podneva su se našli u luksuznoj klinici u Zurihu. Dr. Fischer, poznati dječji onkolog, pregledao je Marka s pažnjom koju Viktor nikad nije vidio kod hrvatskih liječnika. Zanimljiv slučaj, mumlao je doktor na njemačkom. Vidio sam nešto slično u Bangladešu. Viktor je osjetio iskrenu nadu. Možda je ovo bio trenutak. Možda je dovoljno putovao daleko. Tjedan dana kasnije, nakon brojnih pregleda i skupih terapija, Marko se vratio kući u gorem stanju nego kad su otišli. Švicarski liječnik je samo slegnuo ramenima i tražio plaćanje. Možda Kina, predložio je dr. Petković iz Osijeka kad je čuo za neuspjeh. Tamkoju alternativni načini liječenja. I tako je Viktor letio s Markom u Peking. Stari mudrac s dugom sivom bradom tvrdio je da može izliječiti bilo što s prirodnim ljekovima. Marko je pio gorke čajeve, trpio bolne masaže, meditirao sa budističkim redovnicima. Ništa. Američki centar za rijetke bolesti u Bostonu bio je sljedeći. Dr. Williams je bio pametan čovjek s velikim titulama i još većim računima. Markovi testovi su putovali kroz najnapredniji razni svijeta. Rezultat? Nepoznata bolest. Nikad nisam vidio ništa ovakvo, priznao je dr. Williams. Kao da mu tijelo jednostavno gasi funkcije, ali ne možemo naći uzrok. Viktor se vraćao u Hrvatsku pored sina, koji je postajao sve bljući. Putovanje ga je iscrpilo, ali Viktorova volja nije bila slomljena. Tata, možda trebam umrijeti, šaputao je Marko jedne večeri. Nikad to ne govori, uzviknuo je Viktor grčeva od boli. Nikad! Ali duboko u sebi Viktor je počeo sumnjati. Možda su neki ratovi koje jednostavno ne mogu dobiti. Možda je ovo bila Božja kazna za sve loše stvari koje je napravio u životu. Tog tjedna je doveo šamana iz Perua koji je pjevao nad Markovim krevetom i spalio mirisne trave. Doveo je i paranormalne iscijelitelje, sveštenake iz Indije, čak i jednog Rusa koji je tvrdio da može prijenosti energiju rukama. Ništa nije pomoglo. Koliko smo ih do sada pozvali? Pitao je Viktor Petru jedne noći. Petra je listala kroz debelu mapu imena i brojeva. 823 liječnika, specijalista i healera, rekla je tiho. Viktor je sjedio u tišini. 823 neuspjeha, 823 slomljena srca, ali neće odustati, ne dok ima daha u tijelu. Mjeseci su prolazili kao noćne more, od kojih se ne mogu probuditi. Marko je sada težak 40 kilograma, prekratak za svoju dob. Koža mu je bila prozirna poput papira. Viktor je sedeo pored njega dan i noć, gledajući kako se život polako gasi iz njegovog djeteta. Dr. Johansson iz Stokholma, objavio je Petra, ušavši u sobu s još jednim telefonom. Čuo je za Markov slučaj, želi pomoći. Viktor je uzeo telefon automatski. Njegov glas je postao hrpav od tjeskoće. Barić, gospodine Barić, imam novu teoriju o Markovoj bolesti. Iste riječi, isti ton, ista lažna nada. Viktor je poklopio telefon. Tata? Marko je otvorio oči. Neću li se nikad ozdraviti? Viktor je zagrlio sina, osjećajući kako mu kosti probadaju koža. Hoćeš, sinko? Moram samo naći pravu osobu. Ali riječi su mu zvučile šuplje, čak i njemu. Tog večera je Viktor stajao na terasi, gledajući prema moru. Dubrovnik je bio prekrasan u mjesečini, ali on je vidio samo tamu. Telefon mu je stalno zvonio, novi doktori, novi tretmani, nove nade koje će se opet izjaloviti. Gospodine, rekla je Petra, prilazić mu oprezno, došla je mlada žena, kaže da može pomoći. Koju vrstu doktora je? Nije doktor, ona je dostavljačica hrane. Viktor se okretije prema Petri kao da je pošla s uma. Dostavljačica hrane? Kaže da je čula za Markovu bolest. Želi ga vidjeti. Petra, molim te, ne mogu više. Ne mogu slušati još jednu osobu koja me laže da može pomoći. Posebno ne neka dostavljačica. Ali gospode, ne,
uzviknuo je Viktor. Dovoljno je. Dozvoli sam najboljim doktorima svijeta da eksperimentiraju na mom sinu. Dao sam milijune. Putovao sam u sve zemlje. I što imam? Dijete koje umire. Petra je stajala tiho nekoliko trenutaka. Zatim je rekla, ona nije tražila novac. To je zaustavilo Viktora. Svi ostali su tražili novac. Uvijek novac. Što je rekla? Samo da voli djetu i da je možda Bog poslao da pomogne. Viktor je smiješno nasmijao. Bog? Koji Bog? Bog koji je uzeo moju ženu, Bog koji mi ubija sina. Ne znam, Gospode, ali što možete izgubiti? Viktor je gledao preko mora prema horizontu. Što je mogao izgubiti? Sin mu je već umrao. Njegova duša se već raspadala. Možda je bio prevožnik da primi pomoć od dostavljačice hrane. Kako se zove? Marija Božić. Viktor se nasmijao gorko. Marija Božić. Čak i njeno ime je zvučalo kao loš šala. Gdje je? Čeka vani. Kaže da neće ići dok ne vidi Marka. Viktor je duboko udahnuo morski zrak. Možda je bio lud. Možda je konačno pošao s uma. Ali što je trebao učiniti? Čekati da mu sin umre. Dobro, rekao je konačno. Dovedi je. Dok je Petra odilazila, Viktor se zagledao u zvijezde. Možda su one čule njegove molitve. Možda su konačno odlučile odgovoriti preko najnevjerniji glasnik, dostavljačice hrane imenom Marija Božić. Marija Božić je ušla u Viktorovu vilu kao da pripada tome mjestu. 20 godina, kratka crna kosa, velike smeđe oči, pune topline koju Viktor nije vidio mjesecima. Nosila je plavu radnu uniformu s logotipom pizzerije Dubrava i držala je malu torbu u ruci. Gospodine Barić, rekla je jednostavno, želim vidjeti vašeg sina. Viktor je proučavao njeno lice. Nije bilo u njemu bezobrazluka koji je očekivao. Nije bilo ni lakomosti koju je vidio u toliko puno drugih očiju. Bilo je tu nešto drugo. Nešto što ga je podsjetilo na njegovu ženu Anu. Zašto? Pitao je grubim tonom. Jer je dijete i treba pomoć. 1000 liječnika mu nije mojih pomoći. Što misliš da ćeš ti učiniti? Marija je mirno smanila ramenima. Ne znam, ali znam da moram pokušati. U njenom glasu bila je jednostavnost koja je diskarmirala Viktora. Nije bilo velikih obećanja, znanstvenih teorija, skupih tretmana, samo je tiha sigurnost da treba pokušati. Nemaš kvalifikacije. Nemam diplome, ispravila ga je Marija. Ali imam nešto drugo. Što? Vjeru. Viktor se mršno zasmiješio. Vjera ne liječi rak. Marko nema rak. Viktor je naglo podigao glavu. Što si rekla? Rekla sam da Marko nema rak, ni leukemiju, ni bilo koju drugu bolest koju doktori znaju dijagnosticirati. Otkud znaš što Marko ima ili nema? Marija je stavila ruku na srce. Osjećam to, tako sam rođena. Majka kaže da imam treće oko za bol drugih ljudi. Viktor je htio nasmijati se njoj, ali nešto ga je zaustavilo. Možda je bio trag iskrenosti u njenom glasu. Možda je bio pokušnje u koje je vjerevala svaku svoju riječ. Petra, dozvao je Viktor, dovedi je do Marka. Marija je prešla stubište kao da ravi gdje ide. Viktor je išao za njom, nadajući se svemu, čak i čudu. Markova soba je bila polutama, jedva osvjetljena malim lampom pored kreveta. Marko je spavao, disanje mu je bilo plitko i nepravilno. Marija se približila krevetu i promatrala dječaka nekoliko časnosti. Zatim je polako stavila ruku na njegov čelo. Pozdrav, Marko, šanula je tiho. Marko je otvorio oči. Tko ste vi? Prijatelj, kako se osjećaš? Boli me sve i toliko sam umoran. Marija je kimala, kao da je razumjela nešto što drugi nisu. Marko, kad ti je bolest počela? Ne sjećam se točno, mislim poslije mamine smrti. Misliš li često na mamu? Svaki dan. Sanjam je svaku noć. Viktor je gledalač s vrata, začaran načinom na koji Marija reakcionala s njegovim sinom. Marko je govorio s njom kao da je poznaje godinama. Marko, rekla je Marija nježno, mama nije otišla jer te ne voli. Otišla je jer je morala.
ali ona će uvijek biti u tvojem srcu. Znam, ali ipak mi nedostaje. To je u redu. Nedostatak znači ljubav. Ali vjerujem da mama ne želi da budeš bolestan, zato što te nedostaje. Marko je plakao. Viktor nije vidio sina da plače mjesecima. Možeš me izliječiti? Plačao je Marko. Marija je smiješno nasmijala. Mogu pokušati, ali će trebati tvoja pomoć. Viktor je osjetio kako mu srce snažno bije. Prvi put, u gotovo godini dana, osjetio je nešto što je izgledalo poput nade. Što trebam činiti? Pitao je Marko, podižući se u krevetu s više energije nego što je Viktor vidio mjesecima. Marija je izvadila iz torbe malu staklenu bočicu s bezobojnim tekućinom. Ovo je voda iz izvora Svetog Ante iz malog sela koje živim, ali to nije ono što će te izliječiti. Viktor je napravio korak prema krevetu. Što onda hoće? Ti, Marko, ti ćeš izliječiti sebe. Ja ću ti samo pokazati kako. Marija je sjela na rub kreveta i uzela Markove ruke u svoje. Njene ruke su bile tople i snažne, ruke radnice koje su poznavale težak posao. Marko, sada li ćeš oči i misliš na najljepšu uspomenu koju imaš s mamom? Marko je zatvorio oči, nasmiješak mu se polako pojavio na licu. Bili smo na Korčuli, mama je napravila sitne kolače i jestvali smo na plaži. Smijala se kad sam ukrao posljednji kolač. Kako se osjećao kad se mamom smijala, kao da sam najsretniji dječak na svijetu. Ta je sreća još uvijek u tebi, Marko. Mama joj je ostavila tu prije nego je otišla i ta sreća te može izliječiti. Viktor je htio nešto reći, ali Petra ga je uhvatila za ruku i negativno klimnula glavom. Marija je stavila bočicu svetinje vode na Markovo čelo. Sada ću ti reći što mi dušica govori o tvojoj bolesti. Marko je otvorio oči. Ti nemaš tjelesnu bolest, Marko. Ti imaš bolest duše. Kada je mama umrla, toliko si bio tužan da si odlučio i ti umrijeti, ali to nisi učinio svjesno. Tvoja duša je samo prestala htjeti živjeti bez mame. Viktor je osjetio kako mu edla gura grlo. Bilo je to tako logično, tako jednostavno i nitko od 100 doktora to nije vidio. Ali mama ne želi da umreš, nastavila je Marija. Ona želi da živiš, da odrasteš, da budeš sretan i to ćeš učiniti. Ali prvo moraš oprosti sebi što si ostao živ kada ona nije. Marko je počeo jače plakati. Nisam htio da umre. Znam, dragi. I ona zna. Nesreća nije bila tvoja krivnja. Viktor je nije bio svjestan kad je počeo plakati. Suze su se samo pojavile, čurivi mu niz obraze dok je gledao sina koji se konačno suočava s boli koju je tako duboko zakopao. Marko, rekla je Marija nježno, želiš li živjeti? Želiš li biti zdrav? Da, šaputao je Marko, ali kako? Vrlo jednostavno. Reći ćeš mami da je voliš, ali da ćeš ostati ovdje i živjeti. Reći ćeš joj da ćeš biti sretan u njenu čast. Marko je duboko udahunuo. Mama, žadio je na glas, volim te, ali neću umrijeti da budemo zajedno. Ostat ću ovdje s tatom i živjet ću dobar život za nas oboje. Dogodilo se nešto nevjerovatno. Boja se vratila na Markove obraze. Dišište mu postalo redovitiju. Oči su mu zaglistale. Mario, rekao je Marko, osjećam se drugačije, kao da mi je nešto teško palo s prsa. Marija se nasmijala. To je tuga koja izlazi iz tvog srca, Marko. Sada imaš mjesta za sreću. Viktor je klečio pored kreveta, nemogući vjerovati onomu što vidi. Sin mu je izgledao živ. Prvi put u gotovo godini dana. Kako si to učinila? Šaputao je Viktor. Marija se okrenula prema njemu i Viktor je vidio suze u njenim očima. Nisam ja ništa učinila, gospodine Barić. Bog je učinio. Ja sam samo bila tona osoba koja je slušala pravo pitanje. Viktor je gledao u ove dvije osobe. Svog sina koji se smijao i mladu ženu koja je donijela čudo u njihov dom. I po prvi put u godinama osjetio je zahvalnost. Sljedeće jutro je Viktor probudio na glas smijeha. Mislilo je da sanja,
ali kad je otvorio oči, čuo je kako se Marko smije u svojoj sobi. Smije kao da nije bio bolestan ni jednog dana. Viktor je jurio uz stubište, srce mu je kucalo kao ludo. Našao je Marka kako sjede u krevetu, igrajući se sa starih igračkama koje nisu dirnute mjesecima. Tata, uzviknuo je Marko kad ga je ugledao. Osjećam se nevjerojatno. Gladan sam, možemo li doručkovati? Viktor je čvrsto zagrlio sina, osjećajući kako mu je tijelo ponovno snažno i toplo. Nije to bila mašta. Marko je bio normalan. Gdje je Marija? Pitao je Viktor. Otišla je, odgovorio je Marko. Rekla je da mora na posao, dostavljuje hranu ljudima, ali ostavila mi je ovo. Marko je pokazao malu statu Svetog Ante. Rekla je da se molim kad se osjećam tužno. Viktor je sjedio na krevet pored sina, još uvijek ne mogući vjerovati. Marko, kako se osjećaš? Tata, tako mi je bilo čudno jučer, kao da sam konačno rekao mami s Bogom. Ne zato što je ne volim, već zato što sam razumio da mogu živjeti i bez nje. Ona će uvijek biti u mom srcu. Viktor je klimnuo, ne želeći priznati koliko je i on tražio oproštaj od svoje žene. Mogu li ići u školu? Pitao je Marko. Nedostaju mi prijatelji. Prvo ćeš se potpuno oporaviti, rekao je Viktor, ali Marko je bio toliko živahan da je bilo teško ne vjerovati da je već zdrav. Tog poslije podneva je Viktor otišao u pizzeriju Dubrava tražiti Mariju. I htio je zahvaliti joj se, ponuditi joj novac, bilo što bi izražavalo njegova zahvalnost. Marija Božić, rekao je vlasnik pizzerije, čovjek imenom Anto. Da, radio je ovdje već 3 godine. Divna je djevojka. Gdje živi? U staroj kući Herbake, u gornjemu dijelu grada. Siromašna je obitelj, ali najpoštovati ljudi koje znam. Viktor je našao malu kamenu kuću na uskoj uličici. Marija je visila rublje na špagu u malom dvorište. Gospodine Barić, odmahnula mu je kad ga je ugledala. Kako je Marko? Savršen, potpuno zdrav. Kako je to moguće? Marija se nasmijala. Rekla sam vam, Bog čini čuda. Ali kako si znala što ne poliva? Marija je stavila košnicu s rubling na stol. Moja baka je imala istu vrstu dare. Majka kaže da se to prenosi kroz obiranje. Vidim bol ljudi, dublji pod one fizičke. Zašto radiš kao dostavljačica kad imaš takav dar? Jer ljudi trebaju hranu isto kao što trebaju iscravljenja, rekla je jednostavno. I jer ne uzimam novac za Božji dar. Viktor je izvadio debelju kovatu novac. Molim te, uzmi ovo, za svoju obitelj. Marija se negativno klunala glavom. Ne mogu, gospodine. Zašto ne? Jer ako uzmeš novac za Božji dar, prestaje biti dar i postaju posao. Ja ne liječim za novac. Viktor je bio fasciniran ovom mladom ženom. U svom svoju životu sreo je ljude koji su htjeli nešto od njega, a ona nije htjela ništa. Postoji li išta što mogu učiniti za te? Marija je smiješno rasmislila. Budite dobar, otac Marku. Budite sretni. To je jedino što trebam. Viktor se vraćao kući s potpuno novim razumijevanjem svijeta. Možda je proveo cijelu život tražeći složene odgovore na jednostavna pitanja. Tjedni su prolazili, a Marko se vraćao u život s nevjerovatnom brzinom. Viktor je doveo najpoznatije doktore iz Zagreba da potvrde ono što je već znao. Sin mu je potpuno zdrav. Testovi su pokazali da nije na bolest, nikad nije ni postojala. To je nemoguće, gunđao je doktor Kovačić. Vidio sam pretrage. Bile su loše. Ali Viktor više nije Mario, što doktor je mislio. Mario je samo što sin trči po dvorištu, smije se i ponovno je dijete. Tata, rekao je Marko jednog dana, mogu li vidjeti Mariju? Naravno, sinko. Otišli su zajedno u pizzeriju. Marija je bila tamo pakirati poručbe za dostavu. Marko, uzviknula je radosno. Kako si? Fantastično. Evo, donin sam ti crte. Marko je pokazao rujem napravljenu sliku kuće s 3 figure. Mama u nebu, on i tata na zemlji. Mama me čuva s neba, objasnio je Marko, ali ja živim ovdje s tatom.
Marija se nasmijala i zagrlila dječaka. Savršeno. Upravo tako kako treba biti. Viktor je promatrao ovaj prizor i osjetio nešto što nije osjetio godinama. Unutrašnji mir. Mario, rekao je, trebam ti nešto recati. Slušam. Cijeli svoj život sam koristio strah i moć da dobam ono što želim. Ali to nije funkcioniralo kad sam najviše trebao. Ti si mi pokazala da postoji drugi načini. I što ćete sad učiniti? Viktor je duboko udahnula. Promijenit ću se. Neću više biti čovjek koji se ljudi boje. Biću čovjek kojeg ljudi poštuju. To je bila odluka koja je promijenila sve. Viktor je postupno izašao iz kriminalnih aktivnosti, uložio novca u legitimne poslove, počeo pomaći lokalnoj zajednici. Ljudi misle da si poludio, rekla je mu Petra jednog dana. Možda i jesam, odgovorio je Viktor, ali prvi put u životu osjećam se stvarno živ. Osnovao je zakladu za djecu bez roditelja, nazvanu Ana i Marko, u ime svoje žene i sina. Marija je postala prvega zaposlenik zaklade. Ne razumijem, rekla je kad je joj pozvalo poziciju. Ne znam ništa o administraciji, ali znaš sve o pomaganju djeci, odgovorio je Viktor. To je jedini zahtjev koji imam. Prihvatila je posao pod uvjetom da može i dalje iscjeljavati ljude u slobodno vrijeme, bez naplate. Viktor je često sjedio pored Markovog kreveta navečer, gledajući kako sina čita prije spavanja. Zdravo, sretno dijete koje ima budućnost. Tata, rekao je Marko jedne noći, voliš Mariju? Viktor je bio iznenađen pitanjem. Zašto to pitaš? Jer postani sretan kad je vidiš. Drugačije sretan nego prije. Viktor je razmislio. Bilo je tu nešto među njim i Marijom, neka veza koja je nastala onog dana kad je ona izliječila njegov broj. Ali to nije bilo običnu privlačnost. Bilo je to nešto dublje, s vezom duša koja su prepoznaju jedna drugu. Možda, sinko, odgovorio je Viktor, što ti misliš o tome? Mislim da bi mama bila sretna ako nadjemo nekoga kao što je Marija da nam bude obitelj. I Viktor je znao da je Marko bio u pravu. Godinu dana nakon čuda, Viktor je stajao u maloj crkvi Svetog Ante na vrhu Dubrovačkih brezda. Bio je nervozan kao stari kolac, što je bilo smiješno s obzirom da je to bio čovjek koji se nikad nije ničenog bojao. Marko je stajao pored njega u malom crnom odjelu, držiće prštenove. Tata, sve će biti u redu, šaputao je. Glazba je počela svirati i Marija je ušla u crkvu. Nosila je jednostavu bijelu haljinu koju je sašila sama, u kosi je imala cvijeće iz svojega vrta. Bila je najljepša žena koju je Viktor ikada vidio. Uzimate li Mariju za ženu? Početio je svećenik. Uzimam, rekao je Viktor. Glas mu je drhutao od emocije. Uzimate li Viktora za muža? Uzimam, odgovorila je Marija smijašno se kroz suze. Kad su izmijenili prštenove, Viktor je šaputao Mariji. Hvala ti što si mi vratila životu. Hvala tebi što si mi dao obitelj, šaputala je nama. Proslavili su skromno u vili, sami s Petrom i nekoliko bliskih prijatelja. Marko je bio najsrećiji od svih, konačno imajući majku ponovno. Tata, rekao je Marko tu večeri, sada smo kompletna obitelj. Kako to misliš? Pitao je Viktor. Imamo mamu u nebu koja nas čuva, mamu na zemlji koja nas voli i tatu koji je dobar čovjek. Viktor je zagrlio sina, osjećajući kako mu se srce puni zahvalnosti za ovaj mali čovjek koji je naučio tako puno o ljubavi i oproštaju. Mjeseci kasnije Marija je bila trudna. Kad je rodila djevojčicu, nazvali su je Ana, u čast Viktorove prve žene. Misliš li da se Ana naljuti što smo nazvali dijete po njoj? Pitala je Marija jedne noći. Ne, odgovorio je Viktor. Mislim da je sretna što njena ljubav živi dalje kroz ovu malu Anu. Viktor je promatrao svoju novu obitelj, Marko kako čita malenoj sestri, Mariju kako pjeva uspavanke, sebe kako konačno osjetio potpuni mir. Ponekad su ljudi pitali kako je Marija izliječila Marka. Viktor bi im objasnio da nije bilo to medicinska čudo,
Bilo je to čudo ljubavi, razumijevanja i vjere, ali kako je mogla znati što Marko trebaju kad toliko doktora nije, pitali su. Jer je slušala srcem, ne glavom, odgovarao je Viktor. Ponekad je najkomplikovaniji problem imao najjednostav. Ni odgovor. Marija je nastavila pomaći djeci u zakladi. Nikad ne uzima na novac za svoje iscjeljujuće dotike. Viktor je nastavio mijenja svoj život, postajući čovjek koji gradi umjesto koji ruši. A Marko je odrastao sretan i zdrav, noseći u sebi lekciju o tome da ljubav nikad ne umre, samo mijenja oblik. Navečera, kad je obitelj sjedila na terasi, gledajući zalazak soca nad Jadranskim morem, Viktor bi pomislio na sve doktore koji nisu mogli pomoći. Nisu im nedostajale diplome ili znanja. Nedostajalo im je razumijevanje da ponekad najvažniji lijek nije u tabletama ili injekcijama. Ponekad je najvažniji lijek u tome da netko stvarno sluša što dijete govori, što srce vapi, što duša treba. I ponekad tu lijek donosi dostavljačica pice koja vjeruje u čuda i voli djetu dovoljno da pomaže bez obzira na novac. Viktor je zagrlio svoju ženu i djecu, gledajući kako se zvijezde pale nad njihovim novim životom. I znao je da je konačno razumio što znači biti stvarno bogat.